Psalam 43. Sudi mi, Bože, i raspravi parbu moju s narodom vrđavim. Od čovjeka nepravednoga i lukavoga izbavi me. Jer si ti Bog krijeposti moje, zašto si me odbacio? Zašto idem sjetan od pakosti neprijateljeve? Pošlji vidjelo svoje i istinu svoju, neka me vode i izvedu na svetu goru tvoju i u dvorove tvoje. Onda ću pristupiti k žrtveniku Božjemu, k Bogu radosti i veselja svojega i uz gusle slavit ću te, Bože, Bože moj. Što si klonula dušo moja i što si žalosna? Uzdaj se u Boga, jer ću ga još slaviti, spasitelja mojega i Boga mojega.